ono doba antičke Salone, Rimljani su ovdje podigli dvije važne civilizacijske institucije, forum i kazalište. Forum je bio središte javnog, političkog i religijskog, a kazalište društvenog života. I bilo je baš grandiozno. Danas zvuči nevjerojatno, ali ono je tada moglo primiti čak 3000 ljudi. Tako je rimska civilizacija ovdje stvorila kulturni arhetip današnjeg Splita i Dalmacije. Kroz stoljeća pa i tisućljeća izmjenjivali su se utjecaji raznih kultura i civilizacija. Venecija je sagradila sve ove i danas postojane kamene gradske jezgre i obogatila nas čarobnom renesansom. Najbolji majstori tadašnje Venecije sagradili su ovdje čudesne crkve i katedrale, prava baštinska blaga, spomenike pod današnjom zaštitom UNESCO. U to vrijeme iz unutrašnjosti su prijetili i Turci. Stoljećima je ovdje bila linija razgraničenja dvaju svjetova, dvije velike države, Venecije i Turske. Slijedila su i dalje uzbudljiva stoljeća koja su donosila nove kulturne utjecaje, ali i razvoj hrvatskog kulturnog i religijskog katoličkog identiteta. Sva ta uzbudljiva povijest i svi ti kulturni utjecaji satkani su u ovih naših 7 općina i gradova koji žive na obali Jadranskog mora te obroncima Kozjaka i Mosora. Nastavljamo ideju Augusta i Dioklecijana. Novim generacijama gradimo pozornice kao što su oni narodu stare Salone. Nisu tako velike i velebne, ali su itekako važne. Na njima ćemo promovirati tu kulturnu baštinu s početka ove priče. Krećemo iz Salone, istinske metropole rimske civilizacije. Ovaj kraj i ovaj grad ovim projektom dobivaju dvije pozornice. Prva nastaje u sklopu srednjovjekovne utvrde Gradina. Artefakti svjedoče o antičkim nastambama još iz prvog stoljeća, a poseban povijesni značaj su ostaci starohrvatske crkve iz 9. stoljeća. Utvrda Gradina je spomenik kulture, a njenom restauracijom i izgradnjom pridonijet će se revitalizaciji kulturnog života grada Solina i potaknuti njegov daljnji turistički razvoj. Druga solinska pozornica je nastala kao suvremeno arhitektonsko-urbanističko ostvarenje na atraktivnoj lokaciji u samom centru grada, suvremena pozornična forma s prezentacijom nezaobilaznog antičkog blaga. Kulturni centar je suvremeno kulturno središte za zabavu, opuštanje i istraživanje, otvoreni prostor s izloženim arheološkim nalazima, galerijom i multimedijalnom dvoranom. Thank you.
Na obali Kaštelanskog zaljeva, podno brda Kozjak, smjestio se grad Kaštela. Ljudi su se u povijesti postepeno naseljavali oko prvotno sagrađenih 7 kastruma podignutih za obranu od Turaka u 15. i 16. stoljeću. Tako je nastalo današnjih 7 kaštela: Sučurac, Gomilica, Kambelovac, Lukšić, Stari, Novi i Štafilić. Kaštel Kambelovac mjesto je nove ljetne pozornice. Smještena je u Dudanovu parku. Nekad zapušten i devastiran, ovom investicijom je obnovljen i opet postaje mjesto za ugodno druženje u ljetnim danima. A od sada i s bogatim kulturnim programom na novoj ljetnoj pozornici. Gradska jezgra Trogira činit će fantastičnu scenografiju novoj ljetnoj pozornici. Za razliku od mojih neprilagođenih cipela, ona će biti montažna, te će se lako izmještati od lokacije do lokacije ovog magičnog romaničkog gotičkog grada. A lokacija će biti 4. I svaka je famozna. Na trgu Ivana Pavla II. Pozornica može imati 474 sjedeća mjesta. Vizualna kulisa ovdje su gradska loža, Knežev dvor i katedrala Svetog Lovre, sve pod zaštitom UNESCO, kao i cijela povijesna jezgra Trogira. Trogirska katedrala jedno je od najimpozantnijih izdanja hrvatske srednjovjekovne arhitekture s portalom majstora Radovana koji predstavlja najznačajniji primjer romaničko-gotičke umjetnosti u Hrvatskoj. I gradska loža je kulturno graditeljsko blago. Sagrađena je još u 13. stoljeću, no konstantno se nadograđivala, odnosno kiparski majstori su je obogaćivali. Tako su joj svoje forme podarili čuveni renesansni graditelj Nikola Firentinac, te u 20. stoljeću ravnopravni mu genij Ivan Meštrović. Druga lokacija za pozornicu je na rivi. Prima 500 ljudi. Treća je uz znamenitu mletačku tvrđavu Kamerlengo i četvrta u parku Fortin. Omiška pozornica je smještena na neobičnom, ali sasvim originalnom mjestu, starom groblju. Preminuli su se ovdje počeli ukapati još u 16. a pokapali su se sve do 20. stoljeća. Paralelno s gradnjom pozornice obnovljene su i dvije crkve na groblju, crkva Svetog Luke i crkva Svete Gospe Snježne. Staro groblje više ne služi kao mjesto ukopa, a posmrtni ostaci pokojnih Omišana su preneseni na novo groblje. Ovo staro je sasvim zasluženo postalo kulturno dobro, te je dobilo i zaštitu spomenika kulture. Poznala sam.
Ljetna pozornica rasteretit će glavni gradski trgić. Moramo ga nazvati umanjenicom jer su ga uske venecijanske kale prostorno zbile na takav urbanistički deminutiv. Malen, ali zato presladak. Omiš je grad klapske pisme, jedinstvenog tradicionalnog akapela načina pjevanja. Svake godine se na glavnom gradskom trgu, odnosno trgiću, kako smo konstatirali, održava najpoznatiji festival klapa na svijetu. Nema sumnje da će u ljetnim večerima na starom gradskom groblju se čut klapska pisma. Do duše, pjesma će biti nešto tiša, sjetnija i u molskim tonalitetima, ali bit će tu i poezije, bit će tu i klasičnih izvedbi uz žičane i puhačke instrumente. Ajme, šta je ovo lipo. Svakako morate doći u dvor crkve Svetog Roka u Dugopolju i vidjeti kulturno-umjetničko društvo Pleter u živo i osjetiti tu istinsku energiju Dalmatinske Zagore. Ljudi ovog kraja su pobožni. Idu u crkvu i drže do katoličkih običaja. Tako da su najvažnije znamenitosti ovog kraja crkva Svetog Mihovila, koji je ujedno zaštitnik općine, župna crkva Svetog Petra i Pavla u Kotlenicama, sagrađena u 19. stoljeću, te crkva svih svetih u Koprivnu. Na ovom području važno je spomenuti i kapelicu Gospe u dnu polja. Ljubitelji prirode i njenih predivnih oblika zasigurno će uživati u bogatstvu špiljskih ukrasa špilje Vranjače, zaštićenog spomenika prirode. U središnjem dijelu Dalmatinske Zagore između Kozjaka i Opora na jugu te Moseća na sjeveru, u principu nadomak Splita, Kaštela i Trogira, smjestio se kraj potpunog mira, općina Lećevica. Svi ti tradicijski simboli od sada će biti prezentirani u sklopu kulturnih večeri ovdje u srcu Zagore na pravoj ljetnoj pozornici kod bunara Pišteti u Radošiću. Ovaj kraj je danas popularan zbog bikijade i seoske olimpijade. To budu prave pučke fešte na koje dolaze i tisuće ljudi. A po čemu je još ovaj kraj poznat? Po
starim turskim bunarima, po tradicionalnom lečevačkom siru, po etno-eko selima Škopljanci i Vrdaci i po ojkanju. Oj ti mala iz mojega sela, što si tako tužna nevesela. Oj! Kliška tvrđava, veličanstvena i moćna, nekoć sjedište hrvatskih vladara. Toliko dojmljiva da su na njoj snimali i televizijski spektakl Game of Thrones. Zmajevi kraljice Daenerys Targaryen ovdje su rigali vatru. Na ovoj pozornici zamišljene su razne izložbe, a posjetitelji će moći gledati povijesne bitke i razvoj područja kroz 3D simulacije. Kliška tvrđava jedna je od najcjelovitijih primjera fortifikacijske arhitekture. Vjeruje se da je sagrađena u 3. stoljeću prije Krista. Najslavnija povijesna priča je ona o uskoku Petru Kružiću, koji se sa svojim uskocima ondje desetljećima odupirao silnoj turskoj vojsci. Draga publiko, mi ovdje završavamo, ali pravi program tek počinje. Pozornice su spremne. Pratite najave, budite naši gosti i uživajte u odličnim programima koji će se izvoditi ispod ovog istog neba, gdje se pjevalo, plesalo i glumilo za cara i narod još u prvim godinama naše ere.